Grbovi Banja Luke i Nevesinja nisu u suglasnosti s Ustavom Republike Srpske, odnosno Zakonom o lokalnoj samoupravi, jer sadrže elemente vjerskog i nacionalnog identiteta samosrpskog naroda, odlučio je Ustavni sud Republike Srpske. A Ustavnome sudu bit će upućen zakon o grobljima i pogrebnoj djelatnosti, nakon što zajedničko povjerenstvo Narodne skupštine i Vijeća naroda nije postiglo konsenzus o jednom od amandmana uloženih na taj zakon. Predsjednik kluba Bošnjaka Mujo Hadžiomerović nezadovoljan je članom 6 tog zakona kojim se nadležnosti koje su do sada imale vjerske zajednice daju lokalnim zajednicama. Najavio je kako će klub Bošnjaka nakon odluke Ustavnog suda Republike Srpske podnijeti zahtjev za ocjenu ustavnosti zakona pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine. Zakon ide na Ustavni sud. Ustavni sud ga ne može promijeniti, može ga pustiti ili oboriti. Mislim da zakon ne može iz ugla vitalnog nacionalnog interesa biti osporen jer je isti prema Srbima, Hrvatima, Bošnjacima, katolicima, muslimanima, pravoslavcima. Nema diskriminirajućih odredbi. Gdje je sloboda vjerskih zajednica, jer imamo i zakon o vjerskim zajednicama na nivou države koji to omogućuje vjerskim zajednicama. Ovo je zaista direktno zalaženje u domen pravnog položaja vjerskih zajednica.